Među najznačajnijim aktivnostima iz djelokruga tradicijske kulture u Karmelu Svetog Ilije je projekt prikupljanja, čuvanja i izlaganja etnografske zbirke tradicijske odjeće i nakita Hrvata u Bosni i Hercegovini. Etnografska zbirka u Karmelu Svetog Ilije jedinstvena je samostanska zbirka u Bosni i Hercegovini. Za razliku od drugih samostanskih i privatnih zbirki koje su uglavnom regionalne, zbirka Karmelićana jedina ima nacionalni karakter. Naime, jedina je to zbirka koja sustavno prikuplja i čuva nošnje Hrvata iz cijele Bosne i Hercegovine. Zbirka je u početku nastala kao jedna želja da se napravi jedna nacionalna zbirka Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer uglavnom samostanske zbirke su zavičajne zbirke, one se onim nekim imaju lokalni karakter. Mi smo vidjeli da nedostaje Hrvatima u Bosni i Hercegovini jedna zbirka koja će pokazati različitost tipove pod vrste odjevanja i kićenja. Tako je nastala zbirka, ali u njezin početak. Ovaj veliki ljubitelj folklora nošnje je počeo prikupljati koncem 90. godina prošlog stoljeća, a povod je, kako nam je kazao, bila revija na kojoj se diplomatskim predstavnicima u Sarajevu trebale predstaviti nošnje naroda Bosne i Hercegovine. Njegova zadaća bila je osigurati tri hrvatske nošnje iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine. Tad se došlo do jednog, za mene, poražavajuće činjenice da u biti Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju jednog mjesta gdje čuvaju svoje nošnje iz različitih krajeva. I meni je to nekako bilo, pa kako to Hrvati koji se hvale tako kulturom, nacionalnim, ono, nemaju jedne nacionalne zbirke, i onda je to polako krenulo i prelaskom u Karmelićane 2004. godine ja sam tu zbirku donio ovdje u Karmel. Poslije toga, u stvari, kad se Karmel formirao, je li donio u Karmel, a ona je onda polako i rasla i razvijala se, i evo do onoga, do današnjih nekakvih 140 kompleta hrvatskih nošnji koje su ovdje pohranjene u našoj zbirki. Jedna od nošnji iz ove zbirke proglašena je za najljepšu na svijetu. I jedna od njih je i nošnja iz Ivanjske kod Banja Luke, koja je 2004. godine bila na izboru za najljepšu nošnju na svijetu, kod model svijeta, između 60 nošnji iz cijelog svijeta, proglašena te godine najljepšom na svijetu. Tako da to pokazuje koja je vrijednost, a i potrebu, i tako da smo se mi nekako ono orijentirali na to nacionalno i na državno. Otac Zvonko ide i korak dalje. Uz potporu udruge Stećak i Matice hrvatskih iseljenika te općine Tomislavgrad, već 7 godina organizira izbor za najljepšu Hrvaticu u narodnoj nošnji. Manifestacija je to koja nastoji povezati hrvatske iseljenike kroz očuvanje tradicije. Bit je da se te djevojke 5 dana zajedno druže, da razmjenjuju iskustva, da govore o djelovanju svojih udruga, da uče hrvatski jezik, da uče neku od pjesama. Znači, njihovo je cilj tog projekta da se povežu udruge i da se čuva identitet Hrvata kroz tradicijsku kulturu. A da bi on dobio taj jednu specifičnost, jedan naboj, mi smo to na kraju izbor najljepše Hrvatice, to je završna večer, to je završna priredba. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini ima svoj identitet, vrijednost koju treba stvarati, čuvati i prenositi iz generacije u generaciju. Vrijednost koja ne smije iščeznuti, i to je jedna od vodilja djelovanja našeg sugovornika koji vrijedno prikuplja i čuva kulturnu baštinu Hrvata u Bosni i Hercegovini.